Poštovani gospodine rektore, poštovani dekani, dragi prijatelji, imam izuzetnu čast, pa sam i uzbuđen, da mogu ime ovog mladog sveučilišta ovdje u Jakovićima dodijeliti diplomu emeritusa gospodinu profesoru, akademiku, doktoru Anti Laucu. Od srca čestitam moje ime i naravno u ime sveučilišta. Neka još puno poživi naš profesor i na dobrobit cijelom našem narodu i evo i sveučilištu našem ovdje. Hvala.